Dobar dan, dragi gledatelji Kvantosfera YouTube kanala. Evo, ovim videom započinjemo jedan novi serijal u kojem će pojedinci koji budu to željeli najaviti svoj Zoom video poziv putem e-maila i u dogovorenom terminu pripremiti 3 pitanja na koja ćemo odgovoriti u ovako jednom Zoom snimljenom videu i to ćemo objavljivati na YouTube-u. Nadam se da će vam to biti interesantno i evo, pošto je danas prvi puta, pozdravite našeg prvog hrabrog učesnika, Pavu. Dobar dan, Pavo, kako si? Poštovanje, nikad bolje, kako ste vi? Odlično. Evo, ovdje kod nas malo pada kiša i grmi, ali nema veze. Neće nam dozvoliti da nas to zaustavi. Jel me dobro čuješ? Slažem se, to znači da. Odlično. Evo, pa reci šta si me želio pitati. Pa ima više stvari, ali evo danas konkretno sam vas htio pitati kako da prestanem piti i pušiti. Kako da prestaneš piti i pušiti? Znači, to je ovako jedna stvar koja mora biti dio, kao što smo već ranije rekli, sva vrata u svemiru se otvaraju kad čovjek ima jasnu namjeru i tome pridruži značajan entuzijazam. Znači, ne vrijedi ni samo kad je jasna namjera, ne vrijedi ni samo kad je entuzijazam, te dvije stvari moraju biti u braku. I da bi to se sprovelo, znači tvoja namjera, jedna odluka od koje nećeš odustati, mora biti ja želim prestati piti i pušiti, jel tako? I sad, na tom putu se čovjek susreće sa tim, pa kad ću ja sad recimo dobro i poželjno je mentalno uvježbavati da funkcioniraš na taj način, mentalno uvježbavati da kad ti to padne na pamet, da nisi posegnuo za pićem ili za cigaretom, nego da mentalno uvježbavaš kako si uspio u kratkoj meditaciji prevazići takvu vrstu poriva i u tom mentalnom uvježbavanju u stvari učiš svoje tijelo tom osjećaju, kakav je to osjećaj kad si uspješno to prevazišao, to jest kad si uspješno prevazišao sebe, jel tako? Tako da postoji neke vježbe disanja koje su, na primjer, vježba disanja koja je zamjena, supstitucija za cigaretu, jel tako? Pa ćemo to je recimo sad nije dobra ideja da to provedemo i da to u stvari tu vježbu disanja objavimo u jednom videu na Kvantosfera YouTube kanalu. Tako da to su sve u principu znači porivi tijela, jel? Neki taj poriv za pušenjem, poriv za pićem i tako dalje, to su porivi tijela gdje je tijelo možemo reći, ajde da ga promatramo kao u tom kontekstu primitivnu malu životinjicu koju treba izdresirati, jel? Jer čovjek u principu se treba povoditi za tim višim stanjima svjesnosti, a ne za nagonima koji ga održavaju na primitivnoj razini. Jer to je u principu nagon. Nagon na koje je tijelo naviklo, ali tijelo se nije samo to naučilo. Prvo je tu bilo dosta nekih radnji koje su svjesno uključivale odabir i odluku i ponavljanje takvih stvari. I onda tijelo dođe do svoje vrstne navike toga i tijelo producira nekakve osjećaje, producira nekakvu biokemiju koja je u principu s kojom na neki način pokušava ucijeniti to jest pod pritiskom određenih emocija popusti i udovolji zahtjevima tijela, jel? I taj dio je najjači dio koji se mora prevazići, jel tako? Ne? A kažem, tu je meditacija kao najjači alat,
s tim da su ono i određene vježbe disanja s kojima se postigne određeno harmonizirano stanje bivanja u kojem sam taj poriv koji je neka vrsta cravinga, neka vrsta žudnje, jel? Žudnja za cigaretom, žudnja za pićem, jel? U kojem se to jednostavno prevaziđe. Pa ćemo, evo, ovo je dobar input, dobra ideja, pa ćemo lansirat ćemo neke vrste disanja koje se mogu lako naučiti i uvježbavati, koje već doslovno unutar par minuta takvog disanja promijene ono kompletno stanje bivanja u kojem žudnja više ne dominira tijelom i umom. Evo, nadam se da je to za sad zadovoljavajući odgovor. Ja bi sad u principu odmah mogao demonstrirati recimo jedna vrsta disanja koja je, ajmo reći, univerzalno dobra i umirujuća. Je vrsta disanja u kojem ide udah dok se broji do 4, znači 1, 2, 3, 4, udah i 1, 2, 3, 4 izdah. Jel? I to mora biti, poanta je samo da se pazi da se to učini sporije i ravnomjernije. Sa takvom vrstom brojanja do 4 u principu se usklađujemo sa 5 do 6 udaha i izdaha u minuti, šta je jedan ritam koji vrlo relaksirajuće djeluje na um i tijelo. Tako da onda recimo ljudi znaju nekad posegnuti, ajmo reći, za pićem prije spavanja, jer recimo imaju problem da zaspu, ne? Pa sad možemo ponuditi i jedan oblik disanja koji je vrlo dobar u smislu zaspivanja. I taj oblik disanja ne bi trebalo koristiti kroz dan, jer je ne prečesto, jer to je direktno utjecaj na nekakve biokemijske procese. Tako da, ali recimo prije spavanja, ako određeni čovjek osjeti da mu treba, da se ne može dovoljno umiriti da bi zaspao, onda to disanje ide na sljedeći način. Udišemo brojeći do 4, a izdišemo brojeći od 8 do 1. Znači, duplo duže izdišemo nego što smo udisali, jel? Tako da, idemo, brojimo na udah. 1, 2, 3, 4, a izdah 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I to ponavljamo dok se u potpunosti ne relaksiramo. Vjerovatno ko to isproba, doći će primijetit će drugi dan ujutro da je uslijed takvog vrste disanja i brojanja jednostavno zaspao. Pa evo, onda želim vam svima peace and love i dobrobit za svih. Nemojte zaboraviti subscribe-ati, lajkati, pribilježite se na kanal, uključite ono malo zvonce, tako da vas podsjeti na neki novi sljedeći video koji vam može biti od koristi. Hvala svima i želim vam ugodan dan.